vidjeli ste. Daniele, prihvaćate li izazov? Prihvaćam. Neka makeover počne. S obzirom da želite osvježiti pogled, ja bih preporučio korekciju kapaka. To je bilo super, da nisu tako ni teške, jer ovo je tumač. Malo botoksa. Mm-hmm. Da izgubim ove vertikalne bore i čak i ove vertikalne bore i ove horizontalne bore čela. Super, vjerujem da će me moja supruga nakon ovog prepoznati. Evo, drago mi je. Idemo, nastavak dalje. I tako je stigao dan Danielove preobrazbe. S liječničkim nalazima koji su potvrđivali da je zdrav i da se može podvrgnuti estetskoj operaciji, poznat je pjevač krenuo u polikliniku Bagatin. Kao što ste imali priliku vidjeti, dogovoreno je da se estetskim zahvatom Daniel zauvijek riješi područnjaka i teških kapaka, te na kraju ispegla bore injekcijama botoksa i hijaluronske kiseline. Pred operaciju Daniel nam je priznao kako ima tremu. Nekoliko minuta me dijeli od operacije, veoma sam uznemiren. Nisam se sada nikada operirao, uznemiran sam, strah me. Unatoč Danielovoj tremi koju većina pacijenata osjeća pred odlasak na operaciju, doktor Bagatin nastavio s posljednjim pripremama. Nitko nije slutio kakva će drama ubrzo uslijediti. Evo, preoperativne fotografije, da se vidi kakva je značajna promjena poslije. Tako, gledat gore mo vas. Samo pogled gore, bravo. Još gore. Tako, gledat dole. Tako, bravo. Evo ga, Daniel. Vi izvolite sjest, ja ću sad doći za čas. Rez, na gornjem kapku će ići tako da se ispravi. Dobro, samo da vidimo. Tako, da se dobije jedan prirodan nabor ko što je njemu prirodno. Ovako, znači nekih 8 mm iznad samih trepavica. Popuniti ove borice tu i izbotoksirati čelo da ispravimo ove tu borice, ovo u sredini. Nakon tjedan dana ste vi već spremni za bolji život, za akciju, kako god hoće. Možemo onda krenuti na posao. Hajmo. Polako, ogledalce fino. Vraćamo. Evo ga, izvolite. Idemo prema sali. U stanju pripravnosti u operacijskoj sali, Daniela je iščekivao liječnički tim. Izvolite, gospodin Popović. Oprostite, gospodin Bagatin, ne mogu. Ispričavam se na ovoj TV kao ujedno i na magazinu. Znam da je to kukavički, ali uhvatio me tako osjećaj panike. Jednostavno sam odlučio da to prepustim nekome ko će se tome zaista veseliti. Moram priznati da ovakav slučaj još nismo imali. Pacijentu je sve objašnjeno kakav je tijek operacije, postoperativni tijek. Mi smo ovdje da pomažemo ljudima, ne možemo nikoga prisiliti na nešto što on ne želi. Iako je želja za pomlađivanjem i uljepšavanjem bila jaka, strah od operacije bio je jači. Daniel je definitivno odustao od bilo kakvih estetskih zahvata. Pjevač tvrdi da se pomirio i srodio s borama, kojemu je život po licu iscrtao. No tko zna, kaže, možda se jednom ipak predomisli skupi dovoljno hrabrosti za ekstremni makeover. A već ovog petka ne propustite. Nakon 2 tjedna odmora, mlada Zadranka Ivona skida šavove te pokazuje svoje novo lice. Zato budite u Zin magazin i Novu TV.